Danas ćemo pokazati kako koristiti Blindshell Classic 3, mobilni telefon prilagođen i namijenjen slijepim i slabovidnim osobama. Ovaj uređaj omogućuje jednostavno upravljanje, glasovno navođenje i širok raspon funkcija koje olakšavaju svakodnevni život i pristup informacijama. Blindshell Classic 3 ima fizičku, taktilnu tipkovnicu koja omogućuje jednostavno snalaženje bez potrebe za zaslonom osjetljivim na dodir. Ugrađeni čitač ekrana na hrvatskom jeziku vodi korisnika kroz sve funkcije uređaja. Telefon se može kontrolirati i glasovnim naredbama, što dodatno pojednostavljuje korištenje. Strelice gore i dolje koriste se za pregled glavnog izbornika. Lijevom tipkom ulazimo u odabranu stavku, a desnom tipkom vraćamo se korak unazad. Imenik 3 od 8. Tandem 4 od 8. Aplikacije 5 od 8. Poruke 2 od 8. Napiši SMS 1 od 5. Razgovori 2 od 5. SMS šabloni 3 od 5. Osim osnovnih funkcija, podržane su i popularne aplikacije poput WhatsAppa, Facebook Messengera i Be My Eyes. Korisnici mogu ostati u kontaktu s obitelji i prijateljima na način koji im najviše odgovara. Fotografiraj. Bijela kutija mobitela na bijelom stolu s velikom slikom tipkovničkog telefona. Uređaj nudi i brojne mogućnosti za zabavu i informiranje. Možete slušati internetski radio, gledati YouTube sadržaj ili pregledavati internet. Sve funkcije su prilagođene za korištenje bez vida uz glasovno navođenje. Pretraga video zapisa 1 od 2. Traži. Suvremena tehnologija Tiflotehna. Nastavi reprodukciju. 1. Učitavanje. Postavke i neke nove pripreme Luna je ugrađena umjetna inteligencija koja pomaže u svakodnevnim zadacima. Može postavljati podsjetnike, odgovarati na pitanja i olakšati organizaciju dana. Savez slijepih HSS je krovna neprofitna organizacija. Blindshell Classic 3 omogućuje veću samostalnost, sigurnost i povezanost sa okolinom. Jednostavan je za korištenje, pouzdan i prilagođen potrebama slijepih i slabovidnih osoba. Zahvaljujući fizičkim i jasno odvojenim tipkama, uređaj je posebno prilagođen slijepim i slabovidnim osobama, ali i starim korisnicima koji traže jednostavan i pregledan način korištenja. Jednostavan je za upravljanje, pouzdan i prilagođen svakodnevnim potrebama korisnika.